Proizvodnja iz obnovljivih izvora energije definitivno je budućnost energetskog sustava Republike Hrvatske, što potvrđujemo energetskom strategijom, odnosno strategijom energetskog razvoja Republike Hrvatske do 2030. godine s pogledom na 2050. godinu. U toj strategiji jasno je naglašena orijentacija Republike Hrvatske na proizvodnju kako iz energije vjetra, tako i iz energije sunca, energije vode, odnosno biomase, bioplina, geoterme. Ono što želim naglasiti je da je u ovom trenutku energija vjetra jedan od značajnijih izvora, odnosno oblika proizvodnje iz obnovljivih izvora energije. Siguran sam da će u narednom razdoblju investicije u vjetroelektrane se nastaviti istom dinamikom kao što su bile, odnosno kao što su postojali u prethodnom razdoblju i da ćemo vrlo skoro svjedočiti novim megavatima u proizvodnje iz energije vjetra. Ono što želim istaknuti, odnosno što želim definitivno pozdraviti, jeste činjenica da je obnovljiva, odnosno da su obnovljivi izvori energije u Hrvatskoj postali realnost i to na onaj najbolji mogući način. Dakle, realnost koja nema alternativu u nekim drugim oblicima, nema značajniju alternativu u nekim drugim oblicima proizvodnje. To nisu prepoznali samo privatni poduzetnici, to su prepoznali naši građani. Dani dobrog vjetra, naziv konferencije koji je jako dobro pogođen, definitivno daju dobar vjetar u leđa svim mogućim nastojanjima da se investicije u ovaj sektor povećaju i upravo zbog toga drago mi je da sam danas ovdje. Prošlogodišnja konferencija Dani dobroga vjetra održani su na nacionalnoj razini, no kako je izazvalo veliki interes ne samo na razini Hrvatske nego kolega iz regije, ove godine smo odlučili Dane dobroga vjetra organizirati na regionalnoj razini. Kroz ova 2 dana uz panele sudionike iz više zemalja, znači ne samo iz jugoistočne Europe, imali smo kolege i iz Izraela i iz zapadne Europe kao što je Njemačka, Poljska, Austrija. Također smo imali predstavnike međunarodnih organizacija i financijskih institucija kao što je Međunarodna agencija za obnovljive izvore energije i partneri na ovoj konferenciji Wind Europe. Konferenciju je podržalo i Ministarstvo zaštite okoliša i energetike, što je nama bitno i to je nama vjetar u leđa, znači da radimo dobar događaj. Događaj je ključan i zbog same vjetroindustrije zato što ona do sada nije bila vidljiva. Kao industrija nije imala svoju vidljivost na način da se prepoznaju koje sve tvrtke djeluju i rade u njoj. Ova godina nam je isto tako ključna zbog strategije energetskog razvoja koju donosi Ministarstvo zaštite okoliša i energetike. Također, kao i druge europske zemlje, moramo do kraja godine predati i nacionalni energetski klimatski plan. Dokumenti su ključni, oni se odnose na sljedeće 10-godišnje razdoblje, tako da ova vjetroindustrija želi vidjeti koliko megavata novih će se otvoriti ne samo u Hrvatskoj, nego šta planiraju i zemlje u regiji i na koji način će se onda ti isti megavati vjetra konkretno i provesti u Hrvatskoj. Ovaj događaj je bitan što smo po prvi put predstavili kolege iz Wind Europe-a. Kao što znamo, Wind Europe je najznačajnije energetsko udruženje koje ne samo da predstavlja vjetar, nego općenito na nekakvoj energetskoj sceni koja predstavlja gospodarska stajališta. Na razini Europe je ključan i bitan je, znači pokriva oko 38 zemalja, čak i zemlje izvan Europe. Prvi put su u Hrvatskoj i uistinu su pokazali na koji način se Hrvatska može pripremiti da odradi onu priču koja je ključna ili da bude regionalni lider u ovoj industriji u kojoj već ima 15 godina iskustva. Kroz nacionalni energetski klimatski plan Hrvatska se obvezala utrostručiti kapacitete vjetra do 2030. godine i to je jedan od ključnih problema koji mi vidimo iz perspektive investitora što Hrvatska nije imala do sada. Nije imala dugoročnu viziju i ovaj događaj je jedan od mnogih koji trebaju biti kako bi Hrvatska došla na isti nivo kao ostatak Europe. 95% instaliranih kapaciteta u 2018. došlo iz obnovljivih izvora energije, 50% toga je došlo iz vjetra i vjetar je obnovljivi izvor energije koji će biti budućnost. Ne samo u Europi, nego i globalno. Tako da se nadamo da će Hrvatska i cijela regija vidjeti taj trend, te da ćemo napokon vidjeti više kapaciteta iz vjetra, ne samo ovdje, nego u regiji i u cijeloj Europi. Do 2050. Europska komisija predviđa da će biti 7 puta više vjetra nego što je danas, tako da ovo je industrija koja će najviše prosperirati u bližoj budućnosti. Well, I think it's great to see so many people active in the field
And yeah, indeed, there's a lot of potential in the region. We have, from IRENA, we have analyzed that recently, and we continue working on it. And the potential for renewables is much larger than the actual consumption in the region. So I think there's a bright future for renewables in the region. The potential for wind, at least the data that we have, is that it's much larger than the actual use that we have now. So there's a lot of opportunity for much more deployment of wind in a cost-effective way. Having a vision is fundamental. So if you don't know where you're going, you end up somewhere else. And you need a clear vision where you want to go. And I think another element is to think in the same way that investors think. If you think in the same way that the investors are thinking, you're probably doing the right thing for deploying renewables cost effectively and fast. I think it's great to have this type of meetings because it enables different actors to talk to each other, investors, policymakers, agencies, academia. From the conference, I think, as someone said, I think there's good wins ahead for Croatia. Ovogodišnja konferencija je značajna ne samo zbog vjetroindustrije i stručnih tema koje smo imali kroz ova 2 dana. Također smo organizirali posjetu vjetroelektrani Danilo, a sve to zajedno smo odradili u partnerstvu sa Međunarodnim dječjim festivalom u Šibeniku. Kao što svi znamo, to je najstariji festival u svijetu. Nama je stalo da teme koje čine budućnost ove zemlje, a to je domaća energija i obnovljivi izvori energija, da tu temu i značaj za Hrvatsku dijelimo s onima kojima je do toga najviše stalo, a to su mladi ljudi. Ovu suradnju smo realizirali ne samo kroz financijski segment, nego uistinu i kroz programski, tako da smo oni sudjelovali na našem događaju. Mi smo također na otvorenju u Šibeniku dali isto svoj doprinos i ovu suradnju ćemo nastaviti dalje. Meni je ovo odlično jer lijepo mi je vidjeti ovako izbliza ove vjetrenjače kako se vrte, to mi je sve zanimljivo. Nisam mislila da su baš ovoliko velike kad se vidi. A ja kada gledam vjetrenjače iz daljine mislim da su samo jako male, ali kad se približi mislim da su izgledaju kao divovski štapovi. U skladu s afirmativnim pristupom ove lokalne zajednice Šibenika i okolice i prepoznatim dobrim potencijalom, ja sam osobno ovdje 2002. prvi put se popeo na masiv Velika Glava i 2004. je počelo mjerenje vjetra i dalje razvoj studije utjecaja okoliš i sve do 2012. smo sakupili sve dozvole i potpisano je financiranje za vjetroelektranu Velika Glava, Bubnik i Crni Vrh gdje se sada nalazimo sa 19 vjetroturbinskih generatora i ukupnom snagom od 43,7 megavata. Od 15.7.2015. je vjetroelektrana u punom pogonu i isporučuje električnu energiju nešto manje od 100 gigavat sati godišnje u elektroenergetski sustav. U sklopu projekta izgrađeno je 7,5 km dvostrukog 110 kV kabela i isporučuje se na prijenosnu mrežu iz naravno obnovljivog izvora vjetra iz ove vjetroelektrane već 5. godinu. Ovo su moje kolege iz Nizozemske sa višegodišnjim iskustvom u razvijanju vjetroparkova na području Nizozemske, Irske, Belgije, Francuske. Također onda su se odlučili u Hrvatskoj jer smatramo da ovdje je veliki potencijal. Croatia is a good country for wind energy development. I think there is a lot of potential and we are also investigating more opportunities. I think we are now working on a really nice project and we are really happy to be at this event and that you are organizing such a big event with all people from the wind energy sector from whole Croatia.